Dobar dan, ekipa. Nisam baš u ne znam kakvom izdanju. Još sam pospana, tek sam se dignula. I sišla sam ovdje dolje, rekao idem vas pozdraviti, idem samo napraviti lagani uvod prije nego napravim kavu i zapravo vam malo pokažem šta ima novoga u stanu. O tome će se raditi u ovom videu, kakvi su nam planovi za jesen i zimu, šta je novog stiglo sve po stanu. Jedva čekam pokazati nekih super zgodnih sitnica i zanimljivosti, pa ostanite sa nama jer odmah sada okrećem kameru i pokazujem vam šta prvo ima novog u dnevnom boravku. Onda idem raditi kavu, pa idemo na terasu, a onda prelazimo na vrt jer ima velikih novosti oko vrta. Tako još neke sitnice. Stay tuned! Vidi ko nam je ovdje. A vidi ko nam je ovdje. Novo okupana lijepa curica. Gle me, kako je divna. O, pozdravi šveriti, bok. Ja sam malo pospana. A kao što možete vidjeti, u dnevnom boravku imamo neke nove stvari. Uz ovo naravno prekrasno cvijeće, narančaste ljiljane u koje sam se naprosto zaljubila. Imamo nove klap stoliće. Jedan visoki stolić tu sa strane. Ovo su bubine igračke ovdje. Ima prekrasnu mravornu ploču sa ovim zlatnim godovima. A ovdje imamo dva u jedan stolić. Drugi se ovako izvlači, tako da može se dobiti više mjesta. Sa bijelom pločom, ako bi išlo sve uz ovaj dio bijeli sa kaminom. Ovo i ovo je sjajno i naravno ide prekrasno uz tepih. Može znači biti ovako opcija sa dva ili samo sa jednim. Vrlo jednostavno, samo se stavi ispod. To sam vidjela kao inspiraciju i dala sam svijetu stolica da mi napravi točno stoliće kakve ja želim. Da mi ne zauzimaju puno prostora, a opet da može biti lijepo. Naravno isto kao i ovi, samo sam im dala dimenzije i sve su napravili kako sam htjela. Imam još ovog lijepog cvijeća isto, uopće nemam pojma kako se zove ovo cvijeće. I zapravo one male tamo ružice, ljubičaste, ali evo ga. Možete vidjeti kako mi prekrasno napreduju orhideje. Znači, toliko su procvale u punom smislu riječi ovdje u novom stanu. Evo, pokazat ću vam i ovdje. Da sam oduševljena naprosto. Znači, nikada nisu bile ovako raskošne i divne. I da, kao što možete vidjeti, svaka je druge boje. I imam novi cvijet ovdje vani i prekrasnu lampu. I sve spremno za popit kavicu vani. Treba odmoriti malo. Gledaj koliko sam iskopala već danas. Juče, prekjuče. Tako. Šalim se. Nisam ja. Imamo ekipu koja radi. Ali ne bi ni meni baš bilo toliko strano. Zato što mi u Bjelovaru imamo vrt. Pa sam imala prilike štijet vrt. I kopat vrt. I tako. Evo, čini se da se gubi više sviđa ovako kad je samo zemlja, nego kad je trava, valjda više sad provodi vremena u vrtu nego ikada. Inače buba tip koji je ona. Što gore. Ne voli ništa lijepo. Ne voli ništa. Al stvarno. Njoj je valjda kad vrt bude gotov. Njoj će to biti bez veze. Ono kao, bit će to sa strane samo i to je to. A sad ovo blato, kao što vidite, uživa. Evo i tu su prokopali zemlju za drenažu. I najbitnije je prekrit ove cijevi ovdje da se ne vide sa biljkama. I ovdje bi htjeli staviti roštilj.
To je sad neki okvirni plan, ali čim znamo nešto više, update, javljamo. Buba, ti se sviđa ovaj raskopani vrt, a taj ti je najbolji do sada. Taj ti je najbolji do sada. I u spavaćoj sobi imamo nešto novo, a to je ovaj prekrasni Philips televizor, 43-inčni, koji smo stavili na policu. Nismo ga htjeli za sad vješati na zid, ali možda ćemo razmisliti o tome. Televizor je full tanak i ima odlične performanse. Ono po čemu je ovaj televizor poseban je njegova tehnologija koja ima u sebi Ambilight tehnologija. Ovdje možete vidjeti slušalice. Ovo su bežične koje najviše Goran koristi kad tipa gleda neku utakmicu ili nešto, ili ja nekad kad imam nekih obaveza, ne želim da tutnji se. Imaju ovo fino mekano za uši i hlad. Jako dugo traju i top su. A sada ću malo zamračiti cijelu sobu kako bi vam pokazala kako to sve izgleda. Navukla sam zastore, gasim svjetlo i palim telku. Wow! Dakle, pogledajte kakav ambient light ima ovaj televizor. Ovdje su ledice i doslovno osvjetli cijelu sobu. Naravno, vi si možete mijenjati kako god želite svjetlinu i boje i sve. Ovo mi je glavni preglednik, home. Vidite da volim Netflix, tako neke serije. Ovdje imaju razni izbornici, TV programi, YouTube kanali i tako. Mislim, možete si sve poslagati kako želite. Ambient light također. Evo ga ovdje. Možete ga mijenjati, prilagođavati na način da ili prati video, ili prati zvuk na ritam. Evo upravo ovako kao što vidite. Video, na primjer na YouTube-u glazbeni, možete imati super disco program. Ovo je lounge light, ima i zastavice, možda ste to vidjeli na mom Instagramu kada su bili naši nogometaši, onda sam složila hrvatsku zastavicu. Evo ga kako izgleda. Wow, koji ugođaj, ha? Ne moram vam pričati kako dobar zvuk ima. I onda još uz ovakav ugođaj. Super daljinski. A ova ovdje tipka, kad ju stisnete, on sad čeka zvuk da ja kažem nešto. I onda će otvoriti to, recimo, na mom televizoru. Jennifer Lopez. I evo ga. Izbaci Jenny from the block. Možete povezati sa svojim mobitelom, tako da mu možete slati naredbe sa mobitela. Tipa, nemam pojma, ako želim nešto na YouTube-u gledati, stisnem na mobitel i on mi automatski to otvori na telki. Ima isto super fora budilice koja se može namještati, da te ujutro budi prekrasni zvuk sa lijepom slikom i naravno ambilightom. Tako da moram reći da sam prezadovoljna sa našim novim televizorom. Ovako to izgleda kada Sonja ide spremati sobu. Da. Nastane još veći nered nego što je bio, jer sam se ja upravo sjetila da su me dolje čekale dvije velike kutije, zapravo jedna velika, jedna mala. I da sam ih zaboravila otvoriti i zaboravila snimiti za TikTok i taj unboxing. Pa sad već kad sam napravila ovakav nered i vama ću ovdje pokazati što sam novo kupila. Stvarno prekrasne stvarčice. Jedne ste mogli vidjeti ovdje. Čizme koje su stvarno posebne. Plave boje, kožne, visoke do koljena. Wow, izgledaju. Evo čizmica. I ne samo kadar, koliko su dugačke i velike. Zaista izgledaju perfektno. Znači, doslovno dođu skroz do ovdje i daju se super kombinirati ovako sa
bež stvarima, definitivno odite na moj TikTok i pogledajte kako sam tamo skombinirala. Brand se zove Bettina Vermilio. Oni su jedine koje su na mom popisu želja. Imam još jedne onako kao gumene čizme koje bi uzela i još jedne fashion lakirane. Tako da definitivno će biti još nešto. Pogledajte si. Vidite ko nam je došao u sobu. Vidite koja bubolina. Vidi malu bebu. Gle bebu. I buba je stajala ispred vrata jer sam ja zatvorila vrata kak je tu nered dok sam snimala. Samo je slušala šta ja pričam i kad ću ju pustiti unutra. Sad sam upravo ugledala u videu da se vidi još jedna stvar koja je nova u sobi. A to je da sam napokon našla rozu kantu za smeće, zapravo kanticu malu. Kupila sam ju u Kiku i preslatka je, dugo sam tražila, iako piše bat, ali bitno da je roza, jer naravno da je sve moralo biti roza za ovu sobu. Tako da i to smo riješili. Biće još nekih noviteta, ali sve ćete znati na vrijeme, a sad stvarno idem spremiti. Ovo je situacija trenutno u vrtu i ovo je sad već konkretno prerovali i prokopali cijeli vrt, ovo što treba. A vidjet ćemo kako će ići dalje.